Čak 2,5 milijarde ljudi u svijetu nema pravilnu korekciju vida. Stoga to je pola zemlje. Tako je, stoga na današnji dan osobito treba podignuti svijest o tome da se redovito pregledavamo. A naš gost u studiju upravo rekao da nakon 40. svake godine bi trebali napraviti pregled. Pozdravljam docenta doktora Igora Petričeka, oftalmologa iz Klinike za očne bolesti Medicinskog fakulteta u Zagrebu. Dobro jutro. Dobro jutro vama i vašim gledateljima. Eto, drago mi je da ste me pozvali. Što treba reći vezano u Svjetski dan vida? Kako se obilježava? Svjetski dan vida je jedna hvalevrijedna akcija koja prije svega podiže svijest o važnosti vida, o važnosti zdravlja oka. Ono što je bitno naglasiti je da je to jedan dan koji prije svega nije jednak u svakoj zemlji svijeta. Dakle, ono na što se pazi u Africi i u Indiji nije ono što mi zapravo moramo naglasiti. Mi moramo našim gledateljima i našim pacijentima reći. Dakle, ono što je bitno, znači bitno je da osoba koja pređe, evo ono što sam malo prije vama rekao, koja pređe 40. godinu, bi svakako trebala napraviti jedan kompletni očni pregled. Ono što je isto tako važno, da vid kao vid je zapravo ona zadnja instanca funkcije oka. Dakle, kompletna funkcija oka uključuje i očni tlak, i očnu pozadinu, površinu oka, dakle oko može biti suho, može biti inficirano, može biti alergično. Osoba može imati tumor na očnoj pozadini kojeg nije svjesna. Dakle, pregled oka, pregled funkcije oka počinje sa pregledom vida, dakle vidne oštrine, međutim to je samo početak. Ono što je jako važno, znači da na taj početak nadovežemo kompletan očni pregled koji je, dakle, mora toj osobi dati jednu sigurnost da je pregledana i da ima zapravo jedan dobar očni nalaz. Mi ćemo nastaviti naš razgovor. Imamo kolegicu koja se nalazi u Osijeku. Dobro jutro, Iva. Što ste nam jutros priredili i kakav pregled vida ćemo imati u Osijeku? Dobro vam jutro iz Osijeka. Pa evo, spomenuli ste, odnosno gost u studiju je spomenuo da se pregled vida počinje sa pregledom oštrine vida. S nama je gospodin Vahtler. Dobro vam jutro. Evo, možda prije nego li krenemo sa samim pregledom, recite nam koja je razlika između oftalmologa, optometrista i optičara? Oftalmolog je zanimanje doktora medicine, specijalist oftalmolog koji svoju edukaciju pohađa, dakle, na medicinskom fakultetu i nakon toga polaže stručni ispit, odnosno specijalizaciju. Njegovo područje rada su očne bolesti, patologija oka, operativni zahvati, dijagnoze, terapije, propisivanje lijekova i sve ono što uključuje jedno široko područje zdravlja vida. Inženjer optometrije radi na provjeri oštrine vida, određivanju dioptrije, mjerenjima i svim ostalim postupcima da bi se došlo do što je moguće kvalitetnijeg vida, kako kroz osjetljivost na slabije kontraste, osjetljivost na boje, provjeru kratkovidnosti, dalekovidnosti, astigmatizma i svih ostalih refrakcijskih pogrešaka oka koje ne uključuju očne bolesti. Dolazimo li prvo kod vas na pregled, kod liječnika, kako to ide? U svakom slučaju, prije dolaska kod inženjera optometrije treba utvrditi stanje da su oči zdrave. Dakle, da je zdravlje očiju u dobrom stanju, da ne postoji nikakva očna bolest. Bilo da je sumnja na kataraktu, glaukom, dijabetičku retinopatiju ili bilo što je područje svakako rada liječnika, specijalista, oftalmologa. U optometrijskoj svakodnevnoj praksi radi se mjerenje oštrine vida, provjera dioptrije i tu je osnovna podloga mora biti da je oko zdravo. Vi ćete nam pokazati kako se pregledava oštrina vida, pa evo, izvolite ako biste mogli opisati što se događa i kako to sve ide. U uvodnom razgovoru, malo prije ovoga priloga, sa Karlom, današnjim našim kandidatom, smo utvrdili da on inače nosi naočale. Karlo, kako dugo nosite naočale? Pa nosim od 7. razreda osnovne škole. Tako, dakle, gotovo cijeli svoj život, osim onog ranog djetinjstva. Dobro, u pitanju je kod Karla kratkovidnost, dakle, minus dioptrija, to smo u razgovoru ranije utvrdili i već smo se ulovili nekako u ovom aktivnom mjerenju dioptrije, došli smo do izvrsnog rezultata oštrine vida kako na lijevo, tako i na desno oku i ta dioptrija je sada već postavljena u ovaj probni okvir, gdje Karlo, gledajući na optotipe koje su udaljene, možemo provjeriti vrlo jednostavno. Inače, kompletan optometrijski pregled inženjera optometrije može potrajati do 30 i 45 minuta. Ovdje, zbog kratkoće vremena, ćemo probati biti kratki, aktivni, ažurni, pa krenimo.
Možemo provjeriti vrlo jednostavno oštrinu vida, dakle na desno, odnosno na lijevo oko, da li je to jednako. Ako probamo zatvoriti jedno ili drugo oko, možemo vidjeti i naš ispitanik će nam reći vidjeli jednako dobro, jednako bistro i oštro na optotipe desnim, odnosno lijevim okom. Bolje desno. Bolje desno oko. Ovo je situacija gdje možemo odmah prepoznati da bi Karlo mogao imati poteškoća ako na jedno oko ima bitno različitu dioptriju ili refrakcijsku jakost ili kvalitetu vida, da bi mogao imati problema recimo u kinu gledajući film koji ima 3D efekte i uključuje polarizacijske naočale, jer osoba koja nema jednako dobar kvalitetan vid na oba dva oka, nema dobar stereopsis i teško će uočiti sve ono što jedan takav recimo 3D film oči. Ali ne samo to. Gledanje sa oba dva oka podjednako naprosto nam daje mogućnost kako 3D, tako i osjećaja dubine, tako i perifernog vida, pa će zbog toga Karlo, ukoliko mu ne korigiramo pravilno dioptriju na desno oko što je prijavio da vidi lošije, moći vrlo vjerojatno s tim imati poteškoće i pri vožnji automobila svakodnevnom radu. Uglavnom, Karla moramo pitati kada je zadnji puta bio na oftalmološkom liječničkom pregledu da pregleda zdravlje očiju. Pa nedavno sam bio na sistematskom pregledu koji je uključivao i pregled. Uh-huh. Dakle, nema nikakvih očnih bolesti. Dobro. Nema nikakvih očnih bolesti, ovako vam otprilike izgleda pregled oštrine vida. Koliko je vid oštar mi ćemo saznati kasnije, onda ćemo se svi baciti možda na pregled da saznamo trebamo li ili ne jesti više mrkve. Lijep pozdrav iz Osijeka. Iva, hvala ti lijepa. Mi smo pozorno gledali ovo javljanje iz Osijeka i u razgovoru s docentom Petričekom mi zapravo doznajemo nikako ne bismo smjeli preskočiti pregled kod liječnika oftalmologa. Dakle, mi smo sada gledali priču sa optometristom, a vi svakako preporučujete očni pregled, pregled oka trebamo napraviti kod liječnika. Tako je. Dakle, ono što sam malo prije rekao, kompletan očni pregled je neizostavan. Dakle, očni pregled počinje sa provjerom vidne oštrine. Sve nakon toga spada zajedno sa pregledom vidne oštrine. Naglašavam, zajedno sa pregledom vidne oštrine spada trenutačno u domenu rada liječnika oftalmologa. I to je momentalno tako regulirano po pozitivnim zakonskim propisima Republike Hrvatske. I to moram apsolutno jasno i nedvosmisleno reći svim vašim gledateljima da ne bi bilo nesporazuma. A mi se sada vratimo ovoj ono temi tako je, važnosti zdravlja vida. Tako je, ali ono što je velim ključno da sve nakon takvog jednog pregleda spada u domenu isključivo oftalmološke struke i jako je važno da takav jedan pregled svaka osoba obavi od dječje dobi pa do nakon 40. godine, kao što sam malo prije rekao. Znači, 80% oštećenja vida može se izbjeći pregledom. Pregledom. Tako je. Može se, da li da počnemo od djece ili možda može, najbolje od djece. Najranije dobi. Tako je, jer je to ona naša najugroženija skupina. U dječjoj dobi, kod nas u Hrvatskoj, postoji jedna hvalevrijedna akcija, a to je prevencija, dakle, slabovidnosti, ambliopije, koja je momentalno, koliko mi je rečeno, i uključena u naše zakone. Što bi značilo da djeca u dobi od 4 godine u vrtiću, znači predškolskoj dobi, dobiju osnovni screening koliko vide. Ako u takvom jednom screeningu dijete vidi manje od 80%, to dijete onda biva upućeno oftalmologu. Ono što naglašavam je da takav jedan pregled, jedan takav screening može obaviti i pedijatar, pa čak u načelu i teta u vrtiću. Dakle, ne moramo svako dijete slati oftalmologu za taj screening i ne moramo posebno tako dijete slati na kliniku. Jer mi kao klinika, jel da ja radim na KBC u Rebru, mi smo tercijarna zdravstvena ustanova, a ovo spada u screening, dakle u početak cijele priče. Ali to je jedna vrlo važna akcija i na taj način možemo detektirati slabovidnost u dječjoj dobi, koja se onda u toj dobi može i vrlo dobro liječiti. Odrasli? Odrasli, dakle, za odrasle nema donje granice. Mi smo postavili granicu od 40 godina čisto arbitrarno. Ali svi pacijenti koji meni dođu jako dobro znaju da ja već čim to mogu svakom djetetu izmjerim očni tlak, na primjer. Jer sam već više puta i osobama mlađim od 20 godina izmjerio povišeni očni tlak. Kad bi čekali do 40. tako osoba bi možda bi već postala slijepa. Prema tome, važan je jedan kompletan očni pregled. I taj očni pregled, dakle, mora uključiti ono što sam rekao, vidnu oštrinu, pregled površine oka. Jedan od vrlo čestih simptoma današnjice je suho oko. Posebno u prostorima, recimo vaš prostor je
mislim poprilično suh, zato što je klimatiziran, jel da? To suši oko izaziva kroničnu iritaciju, to se mora pogledati. Nakon toga moramo izmjeriti očni tlak. Očni tlak ne boli, znači to nije, to nije bolest koju vi možete osjetiti, nego se ona mora izmjeriti. Nakon čega pregledavamo da li osoba ima mrenu, nakon čega pregledavamo očnu pozadinu. Dakle, osoba, na primjer, ne daj Bože, može imati tumor. Taj tumor osoba, takvog tumora osoba ne mora biti svjesna dok on već ne zahvati centar vida kada osoba slabije vidi. Ali mi to ne možemo otkriti na pregledu za naočale, nego se mora proširiti zjenice i pogledati očna pozadina. Dakle, to je jedan kompletan očni pregled, osnovni, nakon čega mi kao oftalmolozi zahtijevamo dodatne pretrage ako je potrebno. Koji su simptomi koji ukazuju da moramo ići na pregled? Jutro ste primijetili da su moji kapci natečeni. Je li to neko upozorenje za mene? Pa moglo bi biti. Dakle, za jednu dobru dijagnostiku, opet kažem, možete se javiti oftalmologu da vam pogleda površinu oka, da se vidi da li imate neki problem. Ovako, meni se, što bi se reklo, odokativno čini da imate prije svega problem sa suhom kožom, što bi onda značilo da suha koža izaziva i suhoću površine oka, što bi opet moglo značiti da, da li je to profesionalna situacija ili da radite u suhom prostoru, ali da bi trebali za početak nadokopavati umjetne suze. Ali velim, bez jednog pregleda ja to govorim onako, čisto informativno. A koji su ostali simptomi? Ako nekoga nešto smeta, ajmo onako, jel da, najjednostavnije reći, od slabijeg vida, dakle, ono što je isto važno naglasiti, naočale, one su lijek, ali samo u dječjoj dobi. Dakle, u dječjoj dobi, ako detektiramo ono što sam malo prije rekao, dijete koje je slabovidno, u toj dobi dijete sa nošenjem pravilnih naočala može svoj vid popraviti. Nakon nekakve 12. godine, 10. godine, to više nije moguće. Od tada je zapravo su naočale samo pomagalo da bolje vidimo. Nosili, ne nosili, vidit ćemo jednako dobro bez njih. Jel? Ali za djecu je to jako važno da se na vrijeme detektira ovoga poremeća, da se onda može sa naočalama pokušati liječiti. I još samo kratko o lećama. Leće su također pomagalo. Koliko one utječu na poboljšanje vida, koliko ih često treba mijenjati i što reći o mjesečnim lećama koje se nose 30 dana? To bi mi mogli pričati do popodneva, jel da, to je jedna velika, velika tema. Ali ukratko, dakle, za razliku od naočala, leće su na površini oka, ja bi samo to rekao. Znači, nisu na nosu, nego na oku. Prema tome, nikako se ne bi smio napraviti pregled i nikako se ne bi smjela dati kontaktna leća prije nego što se pogleda oko. Da se vidi je li to oko sposobno zanositi leću. A sad, sve drugo su zapravo tehničke detalje. Hvala vam. Nama slijedi još jedna reportaža. Samo bih vas pitao, što je to glaukom? Glaukom je, dakle, pojednostavljeno rečeno, povišeni očni tlak. Vrlo pojednostavljeno rečeno. Ono što sam malo prije rekao, glaukom, najčešći oblik glaukoma, ne boli. Dakle, vi njega ne možete biti svjesni. On postupno, tokom više godina, sužava vidno polje i može završiti sljepilom. Dakle, ako osobu boli glava, vrlo često meni dođe pacijent i kaže boli me glava, možda imam očni tlak. Nije. Boli me oko, možda imam očni tlak. Nije. Očni tlak se mora izmjeriti. Vi ga ne možete osjetiti. Ako je povišen, on se danas vrlo učinkovito i vrlo kvalitetno može, znači, zaustaviti progresiju oštećenja vidne funkcije, ali velim, to je apsolutno neizostavno dio očnog pregleda. Mi smo, dakle, dovoljno upozorili, a naša sljedeća priča, vama ćemo naravno zahvaliti,